Iako od zagađenja ne možemo pobjeći, potrebno je da budemo upoznati sa stepenom zagađenosti i nastojimo svoje aktivnosti prilagoditi tome. U cilju informisanosti i zaštite zdravlja građana i okoline, danas je puštena u funkciju prva od planiranih 7 stanica za mjerenje aerozagađenja u Tuzli. Rad na ovom zajedničkom projektu trajao je nekoliko mjeseci, a njegova vrijednost je oko 7000 konvertibilnih maraka. Saradnja se zapravo ogleda u tome da je partner finansirao u potpunosti izradu ovih 7 mjernih stanica i naravno na preporuku udruženja mi smo prihvatili prijedlog da se mjerne stanice postave na različitim lokalitetima na području grada Tuzle kako bi se mjerio kvalitet zraka. Funkcija mjernih stanica je zapravo da mjeri nivo zagađenosti, odnosno da očitava PM čestice, PM2,5, PM10 čestice, a naravno na ovaj način mi želimo dati svoj doprinos da naš grad, ako ništa, učinimo barem malo kvalitetnijim u smislu čistoće zraka. Iz udruženja Ekosol nastoje da ponude nove informacije, odnosno alternativu, za stanice koje ima država. Na ovaj način građani će imati besplatan pristup informacijama iz stanice koja je njima najbliža i nadaju se da će kroz daljnji rad imati još više mjernih stanica kako bi se utvrdili najveći problemi, ko uzrokuje zagađenje i kako to staviti pod kontrolu. Mi u Tuzli imamo 3 mjerne stanice i one su profesionalne mjerne stanice i u redu su, samo često dolazi do kvarova i podaci koje ne prikupljaju su ograničeni na regijusku u kojoj oni mjeri. Mi želimo uz pomoć Luftdaten platforme koja je započeli su je Njemci da ponudimo još neki način izvora informacija o aerozagađenju i to o PM2,5 i PM10 česticama. To su najznačajniji zagađivači koje mi imamo u našoj okolini i najviše utiču na ljudsko zdravlje. Projekat je značajan i za učenika osnovne škole Miladije. Osim što će imati konkretne pokazatelje zagađenosti, moći će učiti o načinu rada mjerne stanice. Napominjem da je naša škola objekat Miladije pred samom toplifikacijom, odnosno zvančnim uvođenjem centralnog grijanja, pa će naši učenici imati priliku što na časovima, što sekcijom, da vide kakvi će biti pokazatelji dok je još ovog loženja i kada se bude počeo smanjivati, znači taj prvi ložni mjesta. U narednom periodu postavit će se još 4 mjerne stanice u osnovnim školama, te po jedna mjerna stanica na lokaciji partnera Mikrokreditne fondacije i sjedišta udruženja Ekosol. Stanice će biti ravnomjerno raspoređene na području Tuzle kako bi se mogla dobiti što tačnija slika o kvaliteti zraka. S tim brojem stanica, Tuzla bi bila najpokriveniji grad u Bosni i Hercegovini, ali i regionu.